ekonomskom upravljanju. Dobra vijest je danas da je Vijeće za ekonomske i financijske poslove, na kojem je ministar Primorac, prihvatilo aneks nacionalnog plana oporavka i otpornosti Hrvatske, čime se potvrdilo ono što smo govorili, a to je da ćemo uz 15 milijardi eura iz 7-godišnjeg europskog proračuna imati dodatnih 10 milijardi eura iz instrumenta EU iduće generacije za brojne projekte, od ulaganja u gospodarstvo, pravosuđe, zdravstvo, vodno-komunalnu infrastrukturu, energetsku učinkovitost, pa do sredstava za daljnu obnovu Zagreba i Banovine. U svakom slučaju, jedna dobra vijest, evo i veselim se razgovoru sa veleposlanicima. Ako imate neko pitanje, izvolite. Premijeru, možemo samo na EU temu ostati ovdje domaćih. Dakle, vodi se pregovori o novom paktu za migraciju i azil. Povjerenica komisije unutarnjih poslova Johansson je napisala na Twitter i eksplodirala da je postignut veliki napredak u pregovorima. Sad znate nešto čemu se konkretno radi, jer ako se ne vjerujem, čovjek sve države ne žele primiti tražitelja azila iz ovih vanjskih članica, niti financijskih pomoći. Dao izjavu nakon sastanka ministara unutarnjih poslova, ministar Božinović, ono što je bio ključ je da se pakt usvojio, kao što znate, u lipnju na razini ministara, da su dvije države članice, konkretno Mađarska i Poljska, bila je protiv istog tog dokumenta i daljnje operacionalizacije na višoj razini, ali ti se razgovori nastavljaju, što je dobro. Dio Bjelovojsa ide na slobodu u Jamčevinu. Hoćete li nam reći koje ste da to informacije imali prije svih ostalih kada ste najavljivali pozitivne vijesti i govornice strane? Dobro, znači ajmo prvo konstatirati za ove zajedljivce jesam li bio u pravu. Kako ste znali? Kako ste znali? Jesam li bio u pravu? Ali kako ste znali? Pa možete odabrati tri načina. Jedan, imao sam sreće, vodio sam. Dva, to je negdje baba Vanga zapisala. I tri, nemamo nikakvog međunarodnog utjecaja. Sad vi birajte što je od ta tri. Međunarodni utjecaj na sudove, na primjer. Dakle, ovako. Imamo vrlo zanimljivu situaciju u hrvatskom političkom i medijskom prostoru. Najglasniji su ovoj temi oni koji hrvatskim državljanima u Grčkoj, kao ni onima u drugim sličnim situacijama, nisu pomogli ni na koji način. Oni su najglasniji. Dakle, oni najviše to komentiraju, a za hrvatske državljane, u ovom konkretnom slučaju, navijače Dinama, Bad Blue Boys-e nisu napravili ovo, ništa. Imamo dvije vrste djelovanja hrvatske države i hrvatske vlade koju ja predstavljam u ovom konkretnom slučaju kao predsjednik vlade. Prvi je konzularni način djelovanja prema našim državljanima koji se nađu u nekakvom problemu poput ovoga u kojem su oni bili zadnjih nekoliko mjeseci. O njima brine tko? Hrvatsko veleposlanstvo, naši konzularni službenici i nastoje im pomoći na najbolji mogući način kako mogu i to su činili svo ovo vrijeme. Drugi način je da kad imate ovako neobičnu okolnost gdje je više od 100 hrvatskih državljana otišlo u Grčku, gdje se dogodilo što se dogodilo, gdje su oni bili uhićeni, onda vi kao država djelujete prema državi u kojoj se to dogodilo. I ako se dobro sjećate kronologije, mi smo bili u Grčkoj već u kolovozu, razgovarali s premijerom, ministar pravosuđa s ministrom pravosuđa, ministar vanjskih s ministrom vanjskih. Nakon toga smo gotovo svaku prigodu, a bilo ih je nebrojeno u zadnjih 3 mjeseca gdje smo se nalazili sa predstavnicima grčkih vlasti, inzistirali i radili na tome da se to pitanje riješi. Budući da smo mi svo ovo vrijeme radili, za razliku od zajedljivaca koji su samo komentirali, nisu činili ništa, onda smo mi na temelju ova tri temeljna načela, jedan imali smo sreće, dva zapisala je baba Vanga i tri, nemamo nikakvog međunarodnog utjecaja, eto sada zajedno kao i zajedljivci zadovoljni da su se počeli donositi dobre odluke za hrvatske države na ovu temu. Evo, to je sve. Hoće li vlada, da, možda pomoći oko njihovog prijevoza i sigurnosti po tom pitanju, budući da postoji velika mogućnost da oni kada izađu iz zatvora su zapravo i mete? No, dopustimo najprije da dole se sve procedure formalno završe, pa ćemo nakon toga o toj temi. Pa jesi li na raspolaganju za prijevoz? Polako. Prvo nek se odnesu odluke, oni su još uvijek tamo gdje jesu. Ovo je najava dobrih vijesti. Izvolite. Hoće li Hrvatska onda zapravo pratiti mjere opreza koje će im biti izrečene? Hoće, naravno. Ima još nešto vezano za Gabrijelu Žalac? Znači, to bi trebalo biti. To se iznenađuje nova istraga. Ne znam, ne razumijem vaše pitanje. Nova istraga.
ne znam ništa o tom, osim ovoga što sam pročitao, to je sve. Da vas iznenađuje da je vaša ministrica tako trošila europski novac na proslavu? Ne znam o tome ništa, osim onoga što je danas pričao. Imala je nekada vaše veliko povjerenje. Ne čujem vas. Mislite li da je i dalje bila cijena ministrica? Kažem da ne znam ništa o ovome što je danas bilo u medijima, osim ovoga što sam pročitao kao i vi. Imate li još nešto? Ne, ona nije u vladi već 4 godine. Dobro, možete reći da se iznenađuje način na koji je radila dok je bila u ministarstvu. Evo, vidimo sad da EPO sumnja da je tako trošila europski novac na ručku. Vidjet ćemo, ne znam ništa o tome. Jučer je na sastanku Euroskupine Hrvatska navedena kao jedna od 4 države čiji bi nacrt proračuna za iduću godinu mogao biti neusklađen s preporukama vijeća. U izvještaju se poziva Hrvatska da poduzme mjere, pa koje mjere se možda to traže i je li točno da se traži, da se smanji ili ukine potporu za energiju? Za što za? Za energiju. Što se tiče našeg proračuna, dakle on je usvojen u Hrvatskom saboru, proračun je kao što smo rekli i ambiciozan i razvojan i socijalan i održiv. Postoji generalni stav na razini Europske unije da se postupno izlazi iz paketa mjera kada je riječ o energetici. Međutim, svaka država donosi one odluke koje su njoj u ovom trenutku ključne i dobre. Sve naše odluke koje su se odnosile na održavanje cijena plina i struje praktički istima kroz sve vrijeme energetske krize, a vidjeli ste one komparativne tablice o tome kolika je cijena struje koju vi plaćate, koju plaćate plina i svi ostali građani, pa i gospodarstvo i sve institucije, mi smo naše ciljeve ispunili i mi ćemo postupno, kao i drugi, i dalje pristupati toj temi na način da su nam uglavnom u fokusu hrvatski građani i hrvatsko gospodarstvo, a što se tiče naših rezultata u makroekonomskom pogledu, Hrvatska danas kao članica europodručja Europskog stabilizacijskog mehanizma je u vremenu naše vlade spustila udio javnog duga u BDP-u na 60,7, ima najveći gospodarski rast u trećem kvartalu 2,8, očekujemo da će ove godine rast BDP-a biti 2,8%, imamo vrlo jasan trend smanjenja inflacije, vidjeli ste od 7 i nešto u kolovozu, pa sada do 4,7 u studenome i svi naši makroekonomski pokazatelji, da ne govorim o investicijskom kreditnom rejtingu, idu u dobrom smjeru.